Si čul za Jenkača? Nalazimo se na prostoru u Preslišnu gdje ćemo kroz 2 mjeseca imati strojeve i početak gradnje obilaznice grada Novog Marofa. Projekta koji smo čekali preko 30 godina. Projekta koji smo uspjeli realizirati u samo 5 godina, a projekta koji znači za Novi Marof neizmjerno puno. Na jednaki način vjerujem da imam snage, znanja i iskustva da mogu realizirati i pomoći u realizaciji kao saborski zastupnik sve onih problematičnih projekata, cestovnih projekata koji se nalaze na području 3. izborne jedinice. Moja vizija sjevera je da stvorimo vlastiti cestovni ipsilon, prometno povezan sjever za gospodarski, turistički i kulturološki razvoj. Kao gradonačelnik u Novom Marofu mnogo truda sam uložio u realizaciju obilaznice Novog Marofa. Na teritoriju naše izborne jedinice, najsjevernijih hrvatskih županija, postoji potreba za još nekoliko njih, a ja ću se zalagati da se njihovo projektiranje i izgradnja pokrenu što prije. Krenemo li sa sjevera, to je obilaznica grada Preloga i gradnja mosta u Murskom Središću. Obilaznica svih naselja od Čakovca do Varaždina te sjeverna obilaznica grada Varaždina. U južnom dijelu naše županije to je spoj brze ceste Konjšćina-Breznički Hum kao izlaz na autocestu A4, a na zapadnom dijelu ceste Krapina-Lepoglava, Ivanec-Varaždin sa spojem ponovno na autocestu A4. Si čul za Jenkača? Je, 14. je.